Pa multipla skleroza nije nešto što ćemo izliječiti logopedskom rehabilitacijom pogotovo. To je trajni poremećaj onog trenutka kada se javi kao simptom, teškoće čitanja i pisanja, kada se jave, one će biti prisutne, ali uz korekciju, uz pomoć logopeda, kroz vježbe određene tehnike izvježbavanja, to se može otprilike sanirati do razine funkcionalnosti.